Trošila u strujnom krugu. Trošilo je uređaj u kojem se električna energija pretvara u druge oblike energije. U žaruljici, na primjer, dolazi do pretvorbe električne energije u svjetlosnu i toplinsku. U strujnome krugu trošila se mogu spajati serijski i paralelno. Spajanje trošila jedno za drugim u nizu naziva se serijski spoj. Kod serijskog spoja žaruljica, dodavanjem nove žaruljice, sve žaruljice svijetle slabije, a kada jedna od žaruljica pregori, strujni krug je otvoren i njime ne teče električna struja i niti jedna žaruljica ne svijetli. Žaruljice su ovisne jedna o drugoj. Izravno spajanje trošila jedno na drugo naziva se paralelni spoj. Kod paralelnog spoja sve žaruljice svijetle punim sjajem, a kada jedna žaruljica pregori, ostale žaruljice svijetle, jer je otvoren samo jedan dio strujnoga kruga. Žaruljice nisu ovisne jedna o drugoj. U različitim spojevima žaruljice različito svijetle, iz čega možemo zaključiti da kroz njih ne teče jednaka električna struja, odnosno nisu dobile jednake količine električne energije iz izvora. U njima se ne pretvara jednaka količina električne energije u svjetlosnu i toplinsku energiju. U kućanstvu su sva trošila spojena paralelno i kada jedno trošilo isključimo, ostala trošila rade.